Neke uspješne priče polaznika mojih edukacija, pa zapravo brojni su primjeri kada bi ljudi napustili svoje partnere. Jako je dramatično znalo biti kada bi tijekom same edukacije osoba se osnažila, artikulirala svoje želje i svoje namjere i započela proces prekida tog toksičnog odnosa. A, međutim, meni osobno je najdraži e, e, primjer kada je e, jedna osoba e, unatoč velikom pritisku toksične familije e, upisala školu koju je od uvijek htjela, a kojoj su se e, roditelji protivili, e, e, otišla u drugi grad, znači gdje je pohađala tu školu i korak po korak u istinu počela voditi potpuno neovisni život i na taj način prestala biti u vlasti toksične familije. I e, meni je osobno to jako drag primjer zato što e, se radi o osobi koja je mlada i koja e, je na vrijeme uvidjela i na vrijeme se izborila za sebe i na taj način prevenirala, ja sam sigurna, e, toksične odnose u svom životu, toksične partnerske odnose i nekako je tako svijet postao jedno bolje mjesto. Ako želite unaprijediti svoj život i ako se želite osloboditi opasnosti od toksičnih ljudi u svom životu, bijeg iz Alkatra za Rujan 2.24. Prijavite se, vidimo se.